Opet vidim, pa eto odmah da vas pitam što se promijenilo od našeg susreta? Nisam popio kap alkohola. Niste popili kap alkohola? Ne, i bolje spavate. Kako se osjećate zbog toga? Izvrsno. Nekako lepše se osjećam. Nego ima problem sa petom, ali i to začelji. Do našeg susreta, koliko ste inače pili? Pijen ja i sad dosta. Ali vodu. Vodu? Ja sam mrzio vodu. Što se promijenilo? Vino mi uopće ne upada. U likerima ne mislim. Zapravo reći nikad u životu nisam pio. Koliko ste vina pili do našeg susreta? A do litri i po. Do litri i po. I koliko sada pijete? Vina? Da. Ništa. Ništa. I kada da osjećate se izvrsno? Mislim da bolje se pokreti to i to. Sada kada se tako osjećate, kako razmišljate o svojoj budućnosti? Ne kao što mi je bila prošlost. Nego ovako mi odgovara. Ovako vam odgovara.